Ezra, sedmo i osmo poglavlje A nakon toga za vladavine Artaksaksa, Perzijskog kralja. Ezra sin seraje, sina Azarina, sina Hilkina, sina Šalomova, sina Sadokova, sina Ahitubova, sina Amarina, sina Azarina, sina Merajotova, sina Zerahina, sina Uzijeva, sina Bukijeva, sina Abišujina, sina Pinhasova, sina Eleazarova, sina vrhovnog svećenika Arona, uzađe taj Ezra iz Babilona a biješe on pismo znanac vješt Mojsijevu zakonu, što ga je dao gospodin, Bog Izraelov. Njemu je kralj dao sve što je zaiskao u skladu s rukom gospodina njegova Boga nad njim. I uzađeše u sedme godini kralja Artakserksa, neka od djece Izraelove, i od svećenika, i od levita, i pjevači, i vratari, i netinci u Jeruzalem. I dođe on u Jeruzalem u petome mjesecu koji bijaše u sedmoj godini toga kralja. Jer je iz Babilona krenuo prvog dana prvoga mjeseca, a u Jeruzalem je stigao prvog dana petoga mjeseca u skladu s dobrom rukom njegova Boga nad njim. Jer je Ezra pripravio svoje srce da istražuje gospodinov zakon i vrši ga i da u Izraelu poučava propisima i sudovima. A ovo je prijepis pisma što ga je kralj Artaxerx dao svećeniku Ezri, pismo znancu, to jest poznavatelju riječi gospodinovih zapovjedi i njegovih propisa Izraelu. Artakserks, kralj kraljeva, svećeniku Ezri, pismo znancu zakona Boga nebeskoga, potpun mir u to i to doba. Određujem da svi oni od Izraelova naroda u mome kraljevstvu i od njegovih svećenika i levita, koji su po svojoj slobodnoj volji naumili uzaći s tobom u Jeruzalem, pođu s tobom. Budući da te šalje kralj i njegovih sedam savjetnika, da preispitaš što se tiče Judeje i Jeruzalema prema zakonu toga Boga koji je u tvojoj ruci, i da poneseš srebro i zlato koje su kralj i njegovi savjetnici dragovoljno prinijeli Bogu Izraelovu, čije je prebivalište u Jeruzalemu, i sve srebro i zlato što ga možeš naći u svoj pokrajini Babilonskoj s dragovoljnim prinosima od naroda i svečenika koji prinose dragovoljno za dom svoga Boga koji je u Jeruzalemu. Kako bi tim novcem mogao odmah kupiti jance, ovnove, jagance s njihovim jestevim prinosima i njihovim lijevanim prinosima, te ih prinijeti na žrtveniku doma svoga Boga, koji je u Jeruzalemu. I što god se tebi i tvoje braći učini dobrim da učinite s preostalim srebrom i zlatom, učinite to prema volji svoga Boga. I posuđe koje ti je predano za službu u domu tvoga Boga, dostavi pred Boga u Jeruzalemu. I što god bi još bilo potrebno za dom tvoga Boga, što budeš imao prigodu predati, zatraži to iz kraljevske riznice. A ja, ja kralj Serks, dajem nalog svim rizničarima koji su s onu stranu rijeke, da što god svećenik Kezra pismo znanac zakona nebeskoga Boga bude zahtijevao od vas, neka bude hitro učinjeno. Do stotinu talenata srebra i do stotinu mjera pšenice i do stotinu bata vina i do stotinu bata ulja, a soli bez mjere. Što god zapovjedi Bog nebeski, neka se marljivo izvrši za dom Boga nebeskoga. Jer zašto da dođe gnjev protiv kraljevstva kralja i njegovih sinova? Također vam potvrđujemo da nijednome od svećenika i levita, pjevača, vratara, netinaca ili drugih službenika toga doma Božjega nije dopušteno nametnuti danak, porez ili carinu. A ti, Ezra, po mudrosti svoga Boga što je u tvojoj ruci, postavi upravitelje i suce koji će suditi svemu narodu i koji je s one stranu rijeke svima onim, takima koji poznaju zakone tvoga Boga i naučavajte one koji ih ne poznaju. A tko god ne bude vršio zakon tvoga Boga i zakon kraljev, neka se žurno nad njim izvrši presuda, bilo to na smrt ili na progonstvo ili na zapljenu dobara ili na tamnicu. Blagoslovljen neka je gospodin, bog naših otaca, koji je tako što stavio kralju u srce, da uljepša dom gospodinovu Jeruzalemu, i na mene protegnuo milosrđe pred kraljem i njegovim savjetnicima i pred svim kraljevim mogućim knezovima, moćnim knezovima, i bijah ojačan dok ruka gospodina Boga moga bijaše nadamnom i okupih iz Izraela poglavare da uzađu sa mnom. Osmo poglavlje. Ovo su sada otački glavari i ovo je rodoslovlje onih koji su za vladavine kralja Artaxerxa uzašli sa mnom iz Babilona. Od Pinhasovih sinova Gershom, od Itamarovih sinova Daniel, od Davidovih sinova Hatuš, od Šekanijinih sinova od sinova Parošovih Zaharija, s njim se po rodoslovlju uračunavalo 150 muškaraca. Od Pahat Moabovih sinova Elioena i sin Zerahin i s njim dvije stotine muškaraca. Od Šekaninih sinova sin Jahazijelov i s njim tri stotine muškaraca. I od sinova Adinovih Ebed sin Jonatanov i s njim 50 muškaraca. Od Elamovih sinova Ješaja sin Atalin i s njim 70 muškaraca. Od Šefatinih sinova Zebadija sin Mihajlov i osamdeset muškaraca s njim. Od Joabovih sinova Obadija sin Jehelov i s njim dvije stotine i osamnaest muškaraca. Od Šelomitovih sinova sin Josifin i s njim stotinu i šestdeset muškaraca. Od sinova Bebajevih Zaharija sin Bebajev i s njim dvadeset i osam muškaraca. Od Azgadovih sinova Johanan sin Hakatanov i s njim stotinu i deset muškaraca od posljednjih Adonikom, Adonikamovih sinova, ovi čija su imena Elifelet je i Elišemaja i s njima šestdeset muškaraca. I od sinova Bigvajevih Utaj i Zabud i s njima sedamdesetorica muškaraca. Okupio sam ih kod rijeke koja teče prema Ahavi, te smo ondje proveli tri dana u šatorima. Pregledao sam narodi svećenike, no nisam ondje našao ni jednog od Levijevih sinova. Tada poslah po Eliezera, po Ariela, po Šemaju i po Elnatana, i po Jariba, i po Elnatana, i po Natana, i po Zahariju, i po Mešulama, po Glavare, kao i po Jojariba i po Elnatana, ljude razumne. I poslah ih s nalogom k Idu, po Glavaru mjesta Kasifije. I rekao im što da kažu Idu i njegovoj braći Tincima u mjestu Kasifiji da nam dovedu poslužitelje za dom našega Boga po dobroj ruci našega Boga nad nama dovedoše nam jednog e, razumnog čovjeka od sinova Mahlija, sina Levijeva, sina Izraelova i Šerebiju s njegovim sinovima i njegovom braćom njih osamnaestoricu i Hašabiju i s njim Ješaju od sinova Merarijevih, njegovu braću i njihove sinove njih dvadesetoricu i od netinaca koje su David i knezovi odredili za posluživanje levitima, 220 netinaca koji svi bijahu spomenuti poimence. Tada sam ondje kod rijeke Ahave proglasio post kako bismo se ponizili pred svojim bogom da od njega zaištemo pravi put za sebe i za svoju djecu i za svu svoju imovinu jer me je bilo stid tražiti od kralja odred vojnika i konjanike da nam putem pomažu protiv neprijatelja, zato što smo kralju bili rekli, ruka našega Boga je na dobro, nad svima koji ga traže, a njegova snaga i njegov gnjev je protiv svih onih koji ga napuštaju. Tako smo postili i zaklinjali svoga Boga, zato i on nas je uslišao. Tada sam odvojio toricu svećeničkih glavara Šerebiju, Hašabiju i s njima desetoricu njihove braće i odvagnuo im srebro i zlato i posuđe, to jest prinos za dom našega Boga koji bijahu dar, darovali kralj i njegovi savjetnici i njegovi velikaši i svi nazočni Izraelci. Odvagnuo sam im u ruku šest stotina pedeset talenata srebra i stotinu talenata srebrnoga posuđa i stotinu talenata zlata i dvadeset velikih zlatnih posuda od po tisuću drahma i dvije posude od uglađena bakra skupocene kao zlato. I rekao im, vi ste sveti gospodinu, i ovo posuđe je sveto, a ovo srebro i zlato je dragovoljan prinos gospodinu Bogu vaših otaca. Pazite i čuvajte ga sve dok ga ne odvagnete pred svećiničkim glavarima i levitima i Izraelovim otačkim glavarima u Jeruzalemu, u odajama doma gospodinova. Tako svećenici i leviti uzeše odvagnuto srebro, zlato i posuđe, da ga odnesu u Jeruzalemu, dom našega Boga. Zatim se dva, 12. dana prvoga mjeseca otputi smo od rijeke Ahave da odemo u Jeruzalem. Ruka našega Boga bijaše nad nama i on nas je izbavio od ruke neprijatelja i od takvih koji su putem čekali u zasjedi i smo u Jeruzalem te provedo smo ondje tri dana. Četvrtoga dana je u domu našega boga vagnuto srebro, zlato i posuđe rukom Meremota, sina svećenika Urije, s njim bijaše Eleazar, sin Pinhasov, a bijahu s njima i Jozabad, sin Ješuin i Noadija, sin Binujev Leviti. Prema broju i prema težini svega tada je zabilježena ukupna težina. Djeca onih koji bijahu odvedeni, koja su došla iz sužanjstva, prinila su paljenice Bogu Izraelovu, 12 junaca za sav Izrael, 96 ovnova, 77 jaganjaca, 12 jaraca za žrtvu za grijeh, sve je to bila žrtva paljenica gospodinu. I predaše oni kraljeve naredbe kraljevim namjesnicima i upraviteljima s ove strane rijeke, a oni poduprješe narod i dom Božijim.